Boris i ja smo prije, sada već čini mi se 2 godine, bili na jednom sastanku tamo u Hrvatskoj narodnoj banci. Radilo se konkretno o utjerivačima i ostali šokirani pristupom HNB-a. Dakle, ti tamo pričaš o ozbiljnom problemu koji tišti građane Republike Hrvatske, zbog kojih se vode i određeni postupci, da bi ovi pričali o tome kako su se čuli sa direktorima nekih utjerivača, jer su oni osobno dobijali pozive na razini viceguvernera, i pitamo kako ste to riješili, pa rekli su me, tebe više nećemo zvati. I to je to. Ja sam svoju muku riješio, a za stotine tisuća hrvatskih građana koga briga. Dakle, odnos u onome što je nakon ulaska u eurozonu ostalo u domeni rada HNB-a, odnos koje je dosadašnje vodstvo imalo prema građanima, njihovim potrebama i zaštiti njihovih interesa ispod svake razine. Tu prije svega mislim na odnos prema utjerivačima. I na ova odobrenja koja su sada dana, kao da se apsolutno ništa nije dogodilo. I da se ne vraćamo u historijat koji je bio sa Švicarcima i svime ostalim, mislim da niti Vujčić, niti ostali koji se u cijeloj toj priči spominju, ne zaslužuju naše povjerenje. Ali čekajmo da dođe konkretno i onda ćemo na Odboru za financije, a poslije toga i na plenarnoj sjednici, raspravljati i o kandidatu i o njegovom programu.